Evo, sam dobio opomenu od susjeda što je on kupio, što mu je općina Marčana prodala kuću. Da od današnjih dana ja više odmah da prestanem prolaziti na bilo koji način, zabraniti njegovo vlasništvo, a našu stranku vezano za njenu nekretninu označi KČ i ono raka. Sa poštovanjem. Mi smo sad prinuđeni da moramo ulaziti ovako kako je mjesto. I sve to prinuđeni smo pošto nemamo gdje više da uđemo. Napušćemo ovaj dom, morat ćemo pustiti da idemo dok općina Marčana ne riješite za taj prolaz. Vezano, ne mogu ni susjedi proći, a ne možemo ni mi. A općina ništa Marčana ne poduzma. To je, nije uredno ljudski karakter da mi moramo kroz prozor ulaziti sada. Susjed što je taj kupio kuću, on je čovjek stavio svoj lokot na svoje, ima pravo, stavio lokot. I ja nemam na njega ljutnje, a ja sad kroz prozor moram ući, a cesta je javno dobro, javno površina i sve, ja ne smijem tom cestom da prođem. A općina Marčana ništa ne poduzma. Danas sam bio sa načelnikom, sa Cetinom, rekli su da kao da oni čekaju od suda. Ne znam zašto, ali oni su dobili bili rješenje da uklanjaju portu i da kuću uklanjaju nelegalno što je napravljeno tamo na crno. I ja sam prinuđen da ovo moram napustiti. I to je to.